Pa moram priznati da je Varteks opravdao ulogu favorita i na kraju zasluženo slavio. Mi smo prvi dijel utakmice, prvo poluvreme uspjeli s namjerom da ih pričekamo. Nažalost, jednu kontru na početku smo iskoristili, imali smo još nekakvih polukonti prilika koje nismo uspjeli iskoristiti i na kraju je drugi dio, veći dio utakmice Varteks dominirao te na kraju i zasluženo pobjedio, na čemu im čestitam. Pa nije još sve riješeno, ja se nadam, ali aktivan rezultat u svakom slučaju još. Pa evo, čestitke momcima na pobjedi, imamo pozitivan rezultat za uzvrat. Primili smo gol u prvoj minuti, mislim da ulazak u utakmicu nije bil kako smo se dogovorili na sastanku, ali dobro, jednostavno kroz poluvreme i kroz utakmicu sve više i više smo se dizali. Napravili smo na poluvremenu neke rotacije unutar momčadi, zamijenili neke igrače i ovi koji su ušli odlično reagirali, tako da mislim da možemo biti zadovoljni s prvom utakmicom, ali dobro, imamo još uzvrat, tako da nije još ništa gotovo, ozbiljno i do kraja. Za sve na svijetu ja